Kolika je duljina izmjerene cijevi ako je udaljenost od 0 do 0.1 jednaka 1 decimetar? I sada pogledamo ponuđene odgovore. Ponuđeni odgovori su u metrima. Ako je od 0 do 0.1 1 decimetar, znači da je duljina izmjerene cijevi 8,5 decimetara. Ponuđeni odgovori su u metrima, pa je potrebno 8,5 decimetara pretvoriti u metre. Ako znamo da 1 metar ima 10 decimetara, decimetar je manji od metra, znači moramo dijeliti, pa imamo 8.5 dijeljeno 10, znači točku pomičemo za jedno mjesto u lijevo, pa je to 0.85 metara. Točan odgovor je C. Ako želiš još ovakvih rješenja, piši u DM ili na mail. Sigurna sam da će ti moja zbirka sa detaljno riješenim zadacima pomoći, te ćeš poboljšati svoje ocjene. Sigurna sam da će ti moja zbirka sa detaljno riješenim zadacima olakšati učenje, a i poboljšati ocjene.